Kako uploadati i organizirati fotografije na vašem profilu? Fotografije možete uploadati na svoj i-pokloni profil i prije nego krenete u izradu fotoproizvoda. Odaberite Moje fotografije, odaberite postojeću ili kreirajte novu mapu. Kliknite na Upload i odaberite fotografije koje želite uploadati. Spremite odabir i pričekajte da upload završi. Vaše fotke su sada spremne za korištenje. Uploadane fotografije možete rotirati. Kliknite na fotku koju želite rotirati, potom kliknite na gumb za rotaciju, te na kraju kliknite Primijeni. Na isti način fotku možete i obrisati. Kliknite na fotku koju želite obrisati, potom odaberite ikonu kantice, te na kraju kliknite Primijeni. Redoslijed fotografija možete promijeniti tako što kliknete na fotografiju, povučete je na željeno mjesto i kliknete zeleni gumb Primijeni.